Znamo jako dobro da na jedan način, na svoj poseban način promoviraš kulturu Splita i Dalmacije i više od 30 godina si u toj promociji. Kako je zapravo raditi u kulturi i promovirati je? Pa ja sam završio ekonomski fakultet, ali sam uvijek volio književnost, umjetnost i uvijek sam spajao to. I onda, hvala Bogu, posložilo se ugodno s korisnim da sam već od prvog zaposlenja, a to je da sam bio urednik lokalnog glasila Imotska krajina, počeo pratiti kulturu i od 1990. godine živim u Splitu, urednik sam danas kulture na Radiju Splitu i drago mi je, još uvijek nema zamora materijala da sam umoran. Evo, to je dobro čuti. Koliko slušatelji, gledatelji, čitatelji zapravo razmišljaju u ovom dnevnom životu o kulturi i kulturnoj naobrazbi? Pa kako ko, neko je to preko uha čuje, neko me prođe, ali ipak uz neke prijatelje poveže se, dođeš na njegovu promociju, izložbu slika i tako, pa a mi u svom programu nastavimo upozoriti, podsjetiti da je večeras, recimo, 4-5 kulturnih programa, pa bi bilo dobro otići ili gledati neku predstavu, izložbu slika, promociju knjiga i tako. A evo, počelo je ljetno kulturno ljeto, pršte programi svakodnevno, ima 10 programa, ne samo u Splitu, nego i u diljem dalmatinskih mjesta i u mojoj Imotskoj krajini, tako da ima puno događanja, pa ću osim svog, dakle, profesionalnog rada na Radio Splitu ovih dana dosta i predstavljati knjiga mojim prijateljima. Evo, sinoć je u Drumu predstavljena knjiga Frater sa srcem, je li? Da, to je knjiga u povodu prve obljetnice smrti fra Bruna Peze, jednog profesora na Franjevačkoj gimnaziji u Sinju, koji je otišao u mirovinu, bio je župnik u Podbablju i naglo je umro lani. Dosta je pisao, pa evo jedan spomen knjiga na njega koju je priredio fra Petar Lubina. Sutra na večer. Sutra, evo, upravo, htio sam kazati, Bendine Manitošćine, o Tine Ujevće, ali ne onog vrgoračkog, je li? Da, zanimljivo, svi pitaju, ali je Tino pisao to. Bio je jedan građevinar, zvao se Tino Ujević, koji je u svoje slobodno vrijeme pisao neke humoreske o seoskog života iz njegovog rodnog mjesta Krivodola u Imotskoj krajini. Njegova kćer je inače Vesna Ujević, poznata humanitarka i pjesnikinja iz Imotskoga, i ona je tih 8 humoreski koji su u nastavcima bili objavljivani u Imotskoj krajini sabrala u jednu malu knjižicu i evo, pojavila se ta knjiga. Šteta, nedovršena je jer on je umro, a to je mogao biti jedan doista lijepi humoristički roman o našem životu koji ima tako lijepi jezik Imotske krajine kako se govorilo prije pola stoljeća, tako da je na knjizi na kraju priložen i riječnik tih starih riječi, to su uglavnom najčešće turcizmi. A evo i sam naslov kaže Manitošćine, dakle, na svoj način to su Lodorije, Vrckarije. Jedna zanimljiva, simpatična knjiga predstavlja me, dakle, u petak na večer u 21 sat u osnovnoj školi u Krivodolu. Da. Već i za kraj tjedna također je najavljena još jedna zanimljiva promocija knjige. Da, počelo je i Dugoradsko kulturno ljeto i u Zeljovićima, to je jedno staro napušteno naselje koje samo ljeti malo odživi u tim starim kućama, to je gore 5-6 km iznad magistrale, doista jedan lijep pogled na cijeli Braški kanal. I tamo će u nedjelju u 21 sat biti predstavljena knjiga Tugomira Erice, to je jedan umirovljeni splitski sudac i pravnik koji je zadnjih godina počeo pisati epigrame i sad je napisao tu knjigu o svojim sjećanjima i životu u tom malom mjestu prije 50 godina, 60 i više. To će biti u 21 sat, a inače u Zeljovićima, i sinoć smo to dogovorili, 7. kolovoza bit će večer domoljubne poezije kada ćemo okupiti 20 pjesnika iz Splita, Dalmacije i Hercegovine koji će govoriti svoju domoljubnu poeziju, čast Oluje i dana domovinske zahvalnosti, a glavni organizator je pukovnik u miru, bojovnik Mate Buljubašić, pjesnik. Uistinu za svakog ponešto, i nekoliko promocija, kultura zapravo kuca na svačija vrata. Možda za kraj, Mladene, što bi poručio mladim ljudima koji su negdje potisnuli kulturu, pa možda šport stavili u prvi plan ili izlaske ili slično? Pa, pozvao bih i na nekakav kulturni događaj, možda ih oplemeni, možda razbudi ih, možda upali neku iskricu, žaravicu u njihovom srcu, u duši, pa da oni počnu kreativno pisati, stvarati. A čovjek samo koji kreativno radi, a svak u nas ima neku malu pinkicu te duše pjesnički. Ja mislim da svaki čovjek je u duši pjesnik koji je makar u životu napisao makar jednu pjesmu Gangu. Naravno, nije svakome od Bogu dato da to iz prve skreše i lijepo, to treba kasnije brusiti, čitati i
dizati uvijek na veću, bolju razinu, ali kreativnost je spas u životu, to je dokaz da smo ljudi, a nismo životinje i treba se smijati, to je moje životno geslo, zato i uređujem emisiju Kad se smijak tada bijah, koja već 25 godina na vedri eter radio Splita, reemitira nas 4 radio postaje u Hrvatskoj i Hercegovini i sljedeće godine slavit ćemo 1000. emisiju, objavit ćemo neke knjige, CD i humor. Humor nas samo može spasti i razvediti, humor je lijek. Zahvaljujem na razgovor, mladene, puno sreće i uspjeha. I drugi put, hvala.